Drage gospođe i dragi gospodi, pozdravljam vas u ime Umjetničke galerije Dubrovnik, te vam želim srdačnu dobrodošlicu na uistinu jedno posebno otvorenje, otvorenje na koje mi nismo baš tako navikli, ali nas izuzetno veseli. Za početak bi se htjela ispričati u ime ravnatelja Umjetničke galerije Dubrovnik, gospodina Marina Ivanovića, koji večeras, nažalost, zbog obaveza nije mogao biti s nama, ali mi je prenio da vas pozdravim. Isto tako da kažem da nas uistinu veseli svaka nova suradnja. Po prvi puta surađujemo sa sveučilištem u Dubrovniku u vidu suradnje preko udruga. Svakako podržavamo rad udruga, poglavito onih koji rade s mladima. Tako da mi je večeras izuzetno zadovoljstvo pozdraviti gospođicu Tenu Erceg i gospođu Kristinu Kojan-Goluža, koji će nam nešto više reći o samoj večerašnjoj izložbi na čistem otvorenje večeras došli. Evo ga, izvolite. Dobar večer svima. Puno hvala na vašem velikom odazivu. Htjela bih reći da su, još jednom možda napomenuti za one koji ne znaju, da su ove radionice program neformalnog obrazovanja sveučilišta u Dubrovniku, u kojeg smo 2015. pokrenule Tena i ja. I zaista smo jako ponosne na ove radove, ne samo radi dobre atmosfere koja je vladala na radionicama, nego i na rezultate rada, jer ovo sve što vidite oko sebe doista jesu dječji radovi, to su doista radila samo djeca. Mi smo im nudili teme, nudili smo im oblike, oni su utiskivali, šarali, miješali boje na svakojako nama nezamislive načine. I dakle, ovo su njihove odluke, ovo su njihovo mišljenje i njihove odluke, ovi radovi koji ovdje vidite. Dobar večer i od mene. Hvala vam puno na dolasku i na interesu. Ja neću isto puno govoriti, vrlo kratko. Netko me sad pitao prije nam što sad ovdje govora, jesu li ovo terapeutske radionice i da li smo vidjeli kod djece napredak. Nama zaista nije fokus bio na neki konkretan napredak u smislu imamo jednu vještinu, radit ćemo na nju, na kraju ćemo izmjeriti. Nego smo nekako išli sa ciljem da djeca dobiju mogućnost provođenja slobodnog vremena na ovakav način. Jer smo primijetili da je dosta veliki teret na roditeljima da nakon što izađu iz predškolske, odnosno školske ustanove, da oni potpunjuju to slobodno vrijeme za djecu s poteškoćama u razvoju. I imali smo za cilj stvoriti jednu pozitivnu atmosferu gdje će se i djeca i njihovi roditelji osjećati ne samo opušteno nekako, nego i obiteljski. I mislim da smo, barem s naše strane, mi smo se tako osjećali i mislim da se to i možda i vidi kroz radove. Mi vidimo, a vjerujem da ćete i vi. I ono što bih još htjela samo reći, jedna tehnička stvar. Za razliku od prošlogodišnje izložbe, koja je bila u siječnju 2017. u Palači Sponza, danas vi imate priliku sudjelovati, odnosno imate priliku odnijeti neke od ovih predmeta svojim kućama. Nismo to zamislili kao prodajnu izložbu, nego više u obliku donacija. Tako da su tu s nama i naše kolegice, naše zapravo tvoje, vaše studentice sa sveučilišta u Dubrovniku i njima se možete obratiti ukoliko ste zainteresirane, one će vam objasniti taj cijeli proces, kako smo to zamislile, tako da evo, ako vam se nešto posebno svidi, dapače, možete to ponijeti svojim kućama. I vidim tu još neke roditelje, tako da baš mi je drago da smo se ove godine okupili i djeca i roditelji. Fali nam jedna djevojčica, ali ona je bila prošle godine i poslat ćemo mi i fotografije se. Hvala još jednom na dolazku. Hvala lijepo na prigodnim riječima. Ja bih vas još jedanput podsjetila da je ova izložba otvorena do 21. siječnja i možete je pogledati u galeriji Dulčić Masle Politika. Te jednako tako da nam se pridružite i na našim standardnim programima. Sljedeći tjedan otvaramo izložbu Jelene Bando. Jedna mlada autorica, vjerujem da će biti zanimljivo. I svakako, ne zaboravite zadnji petak u siječnju, Noć muzeja. U svakom slučaju, uživajte, pogledajte izložbu i naravno tu je prigodni tretamenat. Hvala vam najljepša što ste došli. Ugodna večer.